Na lokalitetu Crni vrh, koji se nalazi između Kaknja i Zavidovića, jučer se proširio veliki šumski požar. Kako nam je rekao načelnik općine Kakanj Mirnes Bajtarević, požarna linija je duga 2,5 km, te se nalazi na 12 km udaljenosti od mjesta Podborje, koji se nalazi u općini Kakanj, a načelnik je danas obišao lokalitet. Nažalost, radi se o nepristupačnom dijelu gdje mogu vatrogasci sa svojim vozilima doći, tako da radnici šumarije zaista čine nadljudska čuda da dođu pa da na prtnjačama pokušaju spasiti ono što može. Dobra stvar je bila što su jučer uradili, proorali su puteve i tako su na neki način zaustavili da vatra pređe na drugu stranu puta gdje je visoka šuma. Uzrok požara se još uvijek ne zna. Ono što me žalosti, opet će se utvrditi vjerojatno da je ljudski faktor, a ono što me još više žalosti jeste što smo na ovom području prije 4-5 godina vršili pošumljavanje. Znači, mlada šuma je stradala, sad ponovo treba vršiti rekultivaciju. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine potpisalo je jutros helikopterskom servisu Oružanih snaga Bosne i Hercegovine da se na poziv civilne zaštite općine Kakanj mogu uključiti u gašenju požara na ovom lokalitetu Ponijeri. Ono što očekujemo danas i na čemu smo radili protekli dan i danas čitavo vrijeme jeste angažman helikoptera Oružanih snaga i očekujemo u popodnevnim satima da bi trebala dva helikoptera poletiti, pomoći da se spasi prevashodno ovaj dio koji gori prema općini, odnosno gradu Zavidovići, obzirom da je na području općine Kaken relativno bolja situacija nego što je to tamo. Dugoročne posljedice požara su dalekosežne i jako velike. Šumsko privredno društvo će izgubiti veliki dio drvne građe. Dugoročno je to što imamo velike količine hektara koji su bili pošumljeni, sada oni moraju ponovo, da tako kažemo, ohladiti se, mora se zemlja pripremiti i da onda u narednim godinama ponovo izvršimo pošumljavanje tog. A da ne kažem kakve su posljedice time što kad sjećemo tu šumu odmah ostajemo bez vode na tom području. Znači, posljedice su zaista daleko sežne i posljedice su u nekoliko segmenata jako velike, ali evo, nadam se da ćemo bare nešto iz ovoga naučiti pa da budemo sljedeće godine bolji da pokušamo nešto raditi sa našim šumskim područjem. Iako je najvažnije što nema ugroženih ljudskih života, zabrinjavajuće što uzrok požara može biti ljudski faktor, dok informacije o tačnom uzroku još uvijek nisu dostupne. Bajtarević se nada da će građani iz ove situacije izvući pouku i postati svjesni posljedica požara.